zapošljavanje, jedan od projekata Hrvatske udruge za franšizno poslovanje sa partnerima. Partnera smo zapravo prepoznali i u Visokoj školi Nikola Šubić Zrinski koji organizira smotru studentskih poduzeća, jer smo smatrali da i studentska poduzeća mogu biti dobar partner za samozapošljavanje kroz mjere koje nudi Hrvatski zavod za samozapošljavanje. Franšize, pogotovo mikrofranšize koje se nude na našem tržištu, dakle mikrofranšize u smislu relativno niskog nivoa ulaganja su idealne isto tako za samozapošljavanje putem mjera Hrvatskog zavoda za zapošljavanje i dosta franšiza se tokom ovih godinu i pol dana zapravo plasiralo na hrvatsko tržište upravo zahvaljujući tim mjerama i tim sredstvima koje su poduzetnici dobili od Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Naša iskustva su vrlo pozitivna, znači hrvatski kupac je poznat po tome da je brand lover, znači tu smo mi jako zadovoljni, znači brandovi u Hrvatskoj vjerujem da rade dobro i nisu tako radni. Danas su svi sektori neobičajni, ali ukratko naša franšiza je franšiza brandiranih pralnica rublja. Nudimo pod brandom LG Laundry Launch. Franšiza postoji od 2010. godine i putem naše tvrtke prisutna je u 15 europskih zemalja. Trenutno imamo otvorene jedinice u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori, Srbiji, Mađarskoj, a u planu su u Poljskoj i Grčkoj otvaranje franšiznih jedinica. Znači radi se o odjelima koji su stvorili u biti za nasim program astronauta u stanici i zbog problema atrofije mišića, jer astronauti nisu mogli nikakve utege dizati u bestižinskom stanju. Onda su izumili odjela sa elektrostimulatorima, klasična elektrostimulacija kao kad idete kod fizioterapeuta i sa tim stimulacijama radite vježbe. Otprilike kad idete u teretanu napravite nekih 1000 stimulacija mišića, a odjelo vam u 20 minuta napravi 40 do 48 tisuća stimulacija, tako da jedan trening od 20 minuta zamjenjuje tjedan dana odlaska u teretanu. Poslovni FM je prvi poslovni radio u Europi, upravo vođen idejom da poduzetnici moraju imati svoje mjesto na kojem će razgovarati, na kojem će njihove dobre poduzetničke priče se čuti. Spajali smo nešto što je najtradicionalniji medij, a to je radio ili govor, uz novu tehnologiju. Ono što je Netflix za televiziju, poslovni FM će biti za radio i zapravo kompletan sadržaj ćete na webu slušati kad vi želite, u trenutku kad želite i osobe koje želite.